Poštovani slušatelji i gledatelji, želim vam dobro jutro. Ja sam Marija Gerbec-Njavro. U mreži prvo govorimo o mogućem raspletu situacije u Uljaniku i 3. maju. Premijer Andrej Plenković nije želio otkriti hoće li vlada danas donijeti odluku o sudbini brodogradilišta. Ako odluku ne donese vlada, hoće li je donijeti trgovački sudovi prvo danas u Rijeci za 3. maj, a sutra i u Pazinu za Uljanik. Uoči odluke o Uljaniku uhićeno je 12 bivših i sadašnjih članova uprava brodogradilišta. Trebaju li odgovarati i političari koji su godinama Uljaniku dijelili jamstva? O tome danas u emisiji govore iz HDZ-a Josip Borić, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Iz SDP-a Ivo Jelošić, dobro vama. Dobro jutro vama i dobrodošli. Dobro jutro. Iz IDS-a Tulio Demetlika, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I u Čakovcu pozdravljam reformista Radimira Čačića, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, gospodine Boriću, je li danas dan D za Uljanik i 3. maj? Pa evo, slušajući sve što mediji najavljaju i sve ono što se događa u medijskom prostoru, pa i neke aktivnosti nas političara, mi smo jučer imali jedan sastanak kluba u Bjelovaru na kojem nas je predsjednik stranke i vlade, gospodin Plenković, izvijestio o cijeloj priči i samom toku cijele priče, znači oko Uljanika i 3. maja do današnjeg dana, na koje u toj priči nam je iznosio sve detalje da bi jasno znali razlučiti ono što imamo u medijskom prostoru, što se događa i ono što je stvarno, znači što je unutar tih brodogradilišta i cijele te grupe. I naravno danas vlada u 11 sati i ona će se, znači danas će se i premijer izjasniti sa mogućnostu da se danas ipak i ne dogodi sve ono što je možda najavljivano kroz medije, tako da se dobije još nešto vremena, ne bi li se neke mogućnosti do kraja mogle iskoristiti. Postoji li u HDZ-u konsenzus oko mogućeg rješenja, stečaj ili restrukturiranje? Pa mi smo jučer raspravljali o tome i postoje različita promišljanja jer zaista situacija nije jednostavna i ne postoji rješenje koje je najbolje. Jednostavno oba rješenja koja su sada na stolu nose sa sobom određenu razinu problema koji bi se mogli pojavljivati i zbog toga u takvim situacijama jednostavno nije najlakše donijeti ono reći evo to je rješenje, stečaj super ili je najbolje rješenje ili restrukturiranje, to je najbolje rješenje. Ali da ćemo učiniti sve u interesu znači građana, svih građana Republike Hrvatske, a i onih dolje koji su neposredno zainteresirani, koji su zaposleni, to su radnici u ta dva brodogradilišta, mislim da će vlada koristiti ono što je stoji na raspolaganju učiniti najbolji potez. Recite mi, s obzirom da ministar Marić i još neki ministri zagovaraju stečaj, ministar Horvat zagovara restrukturiranje, gdje ste vi na toj liniji? Pa ja osobno iz tog kraja, mislim, nije nama jednostavno reći da je stečaj najbolje rješenje, iako kad bi se vratili unazad, da mi ne možemo reći da Hrvatska nema iskustva sa stečajevima u brodograđevnoj industriji. Znači, imali smo primjer 2003. kada vlada SDP-a gura Viktor Lenac u stečajni postupak, pa izlazak iz stečajnog postupka 2008. godine, nastavak djelatnosti i dan danas funkcionira, pa smo imali 2012. godine stečaj brodogradilišta Kraljevica koje nisu te razine veličine, ali smo imali određena iskustva, znači opet SDP gura u stečaj jedno brodogradilište, tada su objasnili to da je to jednostavno takvo rješenje najbolje. 500 radnika, mislim, Kraljevica je tada ostalo, potpisalo otkaz i otišlo sve iz brodogradilišta i nakon nekoliko godina danas to brodogradilište opet radi. Ne možemo reći da ne radi, znači tamo se i grade brodovi, tamo se remontiraju brodovi i mi ne možemo reći da nemamo ta iskustva, ali naravno da nam nije svejedno u ovakvoj situaciji koja se pojavila reći evo to je najbolje rješenje i sad nek se ti ljudi koji tamo rade brinu sami o sebi na neki način da nemaju sigurnost u svom životu što dalje i na koji način funkcionira. Znači biti vi ste bliže restrukturiranju? Pa mislim ako je moguće da mi tu možemo u interesu svih građana Republike Hrvatske, znači moramo voditi brigu o cijelom prostoru Republike Hrvatske i o financijama koje su dovedene na razinu koja nam omogućava da možemo reći da nas je podigao kreditni rejting, da nas ljudi percipiraju sasvim drugačije, da smo odgovorni prema tom javnom novcu, da tu moramo pronalaziti najbolja rješenja. Kažem, nije na tome da ja mogu sam reći što bi bilo najbolje, jer kažem, ima tu puno faktora koji o tome odlučuju i naravno danas će se i sam premijer o tome izjasniti na sjednici vlade. Gospodine Jelušiću, restrukturiranje ili stečaj? Kada je dogorilo do prstiju, onda pitam oporbu što napraviti. Postavlja se pitanje zašto uopće smo došli u tu situaciju da biramo između dva teška ili loša rješenja ovoga ono koje je manje loše.
Dakle, mi smo u svakom slučaju da se sačuva koliko god to moguće proizvodnja, zaposlenost ovoga dolje u Rijeci i u Puli. Ali ću se vratiti na ovo. Dakle, na problem osnovni zašto je došlo do toga? Zašto smo morali dočekati da ponovno dođemo u situaciju da nema dobrog rješenja? Mislim da krivicu treba tražiti prije svega na dva mjesta. Prvo je, to su uprave koje su upravljale, dakle, tim sustavima u brodogradnji, koje su bile očito neodgovorne. Da li nestručne, to ne znam, ali u svakom slučaju da su loše vodile tvrtku, odnosno sustave. I s druge strane, vlada koja je jednostavno dozvolila da dogori do prstiju ovoga, a da ne uči ništa, i evo do dana današnjeg ne zna se što će učiniti. Dakle, problem, mi smo imamo podatke, dakle, već da je 2017. godine Uljanik grupa imala gubitka od 1.800.000.000 kuna, dakle gotovo dnevno 6 milijuna kuna se nizali gubici, da bi vlada tek krajem prošle godine počela nešto ozbiljnije raditi na tome. Dakle, moralo se pratiti što se događa sa tim jasima, što se događa u toj brodogradnji, jer su tamo, dakle, u pitanju državne novice. Vlada Zorana Milanovića dala je najviše jamstva, 2,8 milijardi kuna. Je li ta vlada pratila što se događa sa jamstvima? Da, je, pratila je. Dakle, sve su vlade davale jamstva. Dakle, od ove aktualne jamstava... Od 2010. Koja su aktualna sad jamstva, dakle, od tih 4 milijarde aktualni jamstava, sve vlade koje su bile u tom razdoblju, dakle, i Jadranke Kosor, i Zorana Milanovića, i Oreškovića, pa i ova vlada Plenkovića davala je jamstva, i ona je dala negdje preko 800 milijuna kuna. Dakle, sve su vlade davale jamstva, nije, i da se razumijemo, nije problem kad se da jamstvo ako se dogodi realizacija broda, ako taj projekt bude profitabilan, ako se nešto zaradi, radnicima je plaća, država dobiva svoje, sve pet. Dobro, sad problem po ovoj kaznenoj istrazi u biti ispada da to tako nije bilo. Upravo to je problem. Upravo je to problem. Dakle, mi imamo dobro aktualne jamstva, dakle, negdje oko milijardu ili tu vidjet ćemo. Dakle, uopće nije utrošeno namjenski, dakle, nisu sredstva otišla za što se trebalo, za gradnju brodova. Što se radilo ove zadnje dvije godine? Dakle, jesu li dobivali izvješća od Jadrana broda? Jesu li sami imali izvješća? Što se radilo da se poduzme prije dvije godine kada se još moglo naći nekako racionalno i bolje rješenje nego sada kada je dogorilo do prstiju? Gospodine Demetlika, IDS je za restrukturiranje. Tražite od premijera da donese državničku odluku. Jesu li se problemi predugo gurali po tepih? IDS je vjerojatno znao što se događa u brodogradilištu. Ta teza da je IDS znao i da je IDS imao utjecaja na poslovanje Uljanika, to jednostavno nije istina. To znači, IDS ništa nije znao što se događa? Mi kad smo saznali o problemima, pravovremeno, točno prije 17 mjeseci, smo obavijestili tadašnju ministricu gospodarstva, potpredsjednicu vlade, gospodinu Martinu Dalić. Međutim, u ono vrijeme ona imala sigurno velikih problema sa Agrokorom. I mi smo tražili od ove vlade da na isti način kao što su brzi bili oko rješavanja problema Agrokora sa ciljem spašavanja gospodarstva, isto to smo tražili i za Uljanik. I u samoj proceduri donošenja tadašnjeg takozvanog Lex Agrokor, tražili smo da se izmijene određeni članci u zakonu kako bi ipak i druga poduzeća veća koja su od strateškog značaja za Republiku Hrvatsku da pod istim uvjetima se mogu restrukturirati i spasiti. Ono što smo mi i tražimo i od ove vlade, pogotovo i od ministra kao Horvata, ministra Marića i premijera, da samo jasno kažu svoj stav da li je to zadržati brodogradnju kao stratešku industriju i pokušati je spasiti. Slažemo se da taj model koji je postojao do sada da jednostavno ne može i da treba jednu snažnju restrukturiranje kako bi se brodogradnja spasila i omogućila daljnji nastavak, ja ću reći, te industrijske grane. Jer sve bazirati na razvoju turizma, a zapostavljati i industriju, zapostavljati i poljoprivredu, onda jednostavno ova država nema budućnosti. I ova vlada pokazala jednostavno da s onim što ona gospodari, da ili ne zna ili nisu dovoljno sposobni da preuzmu takvu odgovornost i previše vremena odugovlače. Znači, samo želimo usporediti primjer Agrokor, primjer grupe Uljanik. Zašto se brže i odgovornije nije pristupili u rješavanju tog problema? Dobro, za razliku od vas, gospodin Čačić misli da bi brodogradilište trebalo usteći. Gospodine Čačiću, kažu iz IDS-a, onaj ko bude ugasio brodogradnju na Kvarneru ostaće u povijesti zapamćen kao izdajnik nacionalnih gospodarskih interesa.
Gledajte, ovdje je gospodin Borić već jasno rekao da mi imamo dva primjera stečaja koja nisu završila gašenjem brodogradnje. Imate Viktor Lenac koji je danas jedno izuzetno uspješno brodogradilište, a prošao je stečaj i ja sam glasao za njega 2003. mislim. I jedno brodogradilište Kraljevica za koje sam osobno odlučio i predložio vladi da ide u stečaj. Bilo je oko 450 ljudi i samo da imate sliku, puno puta sam to rekao jer mene šokiralo, imali su samo dva licencirana varioca. Pazite, 450 ljudi brodogradilište sa dva varioca, onda vam je bilo jasno šta se tu radilo i koliko se tu radilo. Dakle, to su danas brodogradilišta koja normalno rade, ne u onom obimu, ali bez državnih intervencija i ljudi su zaposleni, plaćaju se porezi, doprinosi, sve ok. Što se tiče Uljanika i 3. maja, naravno da nije problem u jamstvima. Ne postoji velika brodogradnja bez jamstva, ona se moraju davati da bi proces funkcionirao, to je dio procesa. Pitanje je samo kojim tvrtkama se daju, da li su te tvrtke kvalitetne, da li postoje kolaterali za ta jamstva, dakle da li država ako daje jamstvo ima neka osiguranja i da li se prati proces. Ovdje je potpuno jasno da se proces nije pratio i da su se jamstva davala bez odgovornosti. Što se tiče mene, vi ste bili potpredsjednik vlade u vladi Zorana Milanovića jedno vrijeme. Pa naravno da meni ide na dušu i lako je provjerite, ni jedno jamstvo od svih jamstava, ni jedno jamstvo koje sam ja potpisao nije palo. Dakle, o tome je, opravo vam to i govorim, ne? Kao što je rekao Jelušić, jamstva se moraju davati, samo je pitanje koliko se odgovorno daju i kako se prate procese. Ovdje se procesi nisu pratili. Istina je da naglašeno u posljednje vrijeme bila je kriza Agrokora. To je točno da je Martina imala ozbiljnih zadataka na sasvim drugoj temi, ali činjenica zadnje 3 godine kad je potpuno jasno da su stvari u poslovnom Uljaniku otišle k vragu, se nije reagiralo. Da se pred godinu dana, ne pred 3, pred godinu dana poslao Uljanik i stečaj sa preustrojem, danas bi u Uljanik grupi radilo 2000 ljudi i primali bi plaće. Ne bi imali situaciju da radi 2700 i ne primaju plaću. I da 7 mjeseci ne primaju plaću. Evo, to je sva. Odluke se moraju donositi. Ovdje nije opcija restrukturiranje i baciti još 4 milijarde. Sa one 4 koliko predviđamo da ćemo kroz stečaj dati, a već je 3,1 dana. Što je ukupna dobit svih hrvatskih firmi i svih zaposlenih u Hrvatskoj u 2018. godini ili likvidacija. Ne, to nije opcija. Opcija je postupiti racionalno, ne nasjedati na ovo što Uljanik priča i dati ljudima da šansu da ili rade i za to primaju plaću, ili rade u nekim drugim tvrtkama, a ne da budu u poziciji u kojoj jesu već mjesecima. Istina je da postoji i određena odgovornost radnika. O upravi naravno neću ni govoriti, to je potpuno jasno. Ne? Radnici su većinski vlasnici da ta u krajnjoj liniji. Postoji. Ali evo, radnici su većinski Borića. Vlasnici to je jedinstveni slučaj u Hrvatskoj. Ne? Gospodine Boriću, dogodila su se uhićenja 12 bivših sadašnjih direktora Uljanika i 3. maja. S obzirom na ovo što je rekao gospodin Čačić da se nije kontroliralo na što se troše državna jamstva, može li se iz te istrage izvući politika, bivši premijeri, pa čak i sadašnji? Pa evo, moram reagirati na ovu izjavu kolege Jelušića, znači da su oni davali jamstva. Mi znamo da je vlada Zorana Milanovića najviše u 2014. i 2015. godini jednostavnim postupcima davala ta jamstva. Da su oni nešto kontrolirali, ta jamstva su sada došla na naplatu, ne, isplaćena su od strane ove vlade i ovog ministarstva financija, ovog ministra financija. I jednostavno se desilo da
tom procesu očito da je netko zlouporabio povjerenje koje je država dala. I ova priča nema brodova, nema ni novaca, jednostavno očito drži vodu. Znači da se događalo nešto što se očito nije smjelo događati i naravno da su tijela, pravosudna tijela reagirala. IDS cijelo vrijeme pokušava izaći iz ove priče i prebaciti lopticu na ovu vladu i odgovornost ove vlade, pričajući nama svima ostalima, znači da su oni 30 godina neprikosnoveni vladar cijele Istre, pa i svih gospodarskih subjekata koji tamo funkcioniraju. Znaju točno koji su to ljudi, znači zašto su oni na tim pozicijama. HDZ sigurno tamo nije imao nikakav utjecaj. Ti ljudi sigurno nemaju veze sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. I ova cijela priča, znači, je pokušaj bijega IDS-a od vlastite odgovornosti i lokalne i regionalne. I kažu, evo sad vi u Zagrebu izvolite se brinuti o nama i onome što smo mi stvarali, a vidjeli smo i kroz neke emisije i sinoć i tako dalje, da se tamo događalo svašta i u gradu Puli, da su se prostorni planovi malo prilagođavali pojedinim strateškim investitorima i njihovim zahtjevima. Nitko iz HDZ-a nije sjedio u nadzornim odborima nekih firmi koji su bile u vlasništvu nekih strateških partnera i tako dalje. Znači da cijela ta priča očito nakon duge istrage, a istraga je počela na temelju onoga što je napravila ova vlada, znači ministar financija koji je napravio nadzor nad time kako su se trošila ta jamstva i već prošle godine jasno dao pravosudnim tijelima nalaz što se tu treba tražiti i na koji način treba pogledati što se događalo u proteklom vremenu. Rezultat toga su ove aktivnosti danas i nama je svima u interesu da se konačno razobliče svi te interesne ili političke skupine koje su očito možda kroz cijeli taj proces koji se zvao privatizacija i nastavak rada brodogradilišta, možda pronašli neku nišu koja im je omogućavala da mogu izvlačiti možda novac ili nešto drugo i na taj način vidjeti što se može iz svega toga na kraju izroditi u smislu, znači da li će biti pokrenuti postupci, jer govorimo tek o sumnjama koje treba sada potvrditi i doći do možda optužnica, ali sigurno nećemo mi pristati na to da se nas optužuje, znači koji smo prošlu cijelu godinu, znači preuzeli oba dva brodogradilišta, to jest vlada kroz to jamstvo od 700 milijuna kuna, da cijela ta dva brodogradilišta funkcioniraju, da ljudi imaju plaće, pa smo onda, znači, imali plaće do 7. mjeseca, pa smo dvije plaće osigurali iz kredita, pa smo 3 minimalca dali iz fonda i naravno imate priču, vi niste ništa povukli. Jesmo, povukli smo ono maksimalno što je bilo u skladu sa mogućnostima, zakonima i naravno svim pravilima koja postoje u tom prostoru. Ja vas sad dobro razumjela. Vi mislite da bi se istraga trebala dotaknuti IDS-a? Pa nije ovdje problem da li će neka politička opcija biti u tu istragu uključena ili neće, jer ne vjerujem na taj način da je to moguće. Nego jednostavno se radi da mi o tome da već godinu dana slušamo o tome da IDS prebacuje lopticu vlastite odgovornosti za prostor za kojem oni govore da su 30 godina neprikosnoveni. Ali tamo, recite, molim, nitko tamo ne može ima, da HDZ tamo ništa ne vrijedi u toj Istri i da sad on je taj koji je recimo vodio najvažniji gospodarski subjekt u toj Istri. Evo da damo gospodinu Demetlika priliku da odgovori. Gospodin Borić, koristite i ovu emisiju za čistu manipulaciju. Mi smo svjetski viceprvaci u nogometu, ali HDZ je svjetski prvak u prebacivanju odgovornosti. Mi nikoga nismo ni prozvali, nego samo tražimo od vas koji trenutno vodite ovu državu da one mehanizme koje su po svim zakonima u vašim rukama da poduzmete odgovarajuće mjere kako bi spasili Uljanik. Ono što vi govorite da lokalna samouprava i regionalna upravlja Istrom toliko godina, to je istina. 26 godina i zato smo jedna od najuspješnijih županija, a tamo gdje vi HDZ upravljate isto toliko, onda su to najnerazvijeniji krajevi ove Republike Hrvatske i iz tih krajeva, nažalost, ljudi iseljavaju i nema gospodarskog rasta ako nas ipak ljudi doseljavaju za ostali dijelova Hrvatske, pronalaze svoj kruh ispod tog neba i isto tako treba reći da IDS u upravljanju Uljanika, ja bih molio, već kad je pokrenut taj istražni postupak, IDS je i tražio, to jest lokalni čelnici i Boris Miletić kao gradonačelnik i župan, da DORH i točno ispita, i sad pozivamo, kad je počela ta istraga, da DORH objavi sve relevantne dokumente i da se vidi ko je u svim tim godinama, da li je to SDP-ova vlast, da li je to HDZ-ova vlast,
ko je i sa kime kontaktirao i ko je bio u kojim vezama. Jer ovo što vi govorite, nismo mi HDZ da delegiramo. Pogledajte vi u svim javnim poduzećima koji postoje na području županije Istarske, od Hrvatskih šuma, Hrvatskih voda, Hrvatskih cesta, sve ono što centralna vlast kontrolira, postavili ste vaše ljude. Lokalna samouprava po zakonu ima pravo upravljati sa komunalnim poduzećima, sa vodovodima, čak ni one institucije koje, gdje smo osnivači, kao što su, na primjer, škole ili bolnice ili domovi umirovljenika, bez nadležnog ministra se ne može postaviti jednog ravnatelja jer ga mora on potvrditi. Tako da ove manipulacije koje vodite i pokušavate prebaciti lopticu na krivnju IDS-a, da je on imao utjecaj u poslovanje i postavljanje rukovodećih ljudi u IDS-u, jednostavno nije točno. To morate, to znate jako dobro. To što ste vi organizirali prije svega ljude oko štrajka i pokušali upravo tu nesreću Uljanikovaca iskoristiti za pridobiti Istarsku, u Istri svoju poziciju, jer vi znate da HDZ u Istri jednostavno ne može proći, to je se pokušalo još za vrijeme Tuđmana, pokušavate uvijek kad su neki izbori. Nećemo sad ići predaleko, gospodin Jelušić me tražio riječ i gospodin Čačić. Ova gospodarska tema pretvara u političku. Gospodin Jelušić me tražio riječ i gospodin Čačić, pa ćemo onda nastaviti. Htio bih da cijela emisija ne potraje u tom traženju ko je više kriv IDS ili HDZ, nego sigurno da ima odgovornost i da mi, ljudi moji, pa na koncu konca mislim, ja o IDS-u nisam govorio, jasno je, i vrapci na grani znaju da je se određen ljudi iz IDS-a, konkretno Nino Jakovčić, da je bio u nadzornom odboru. Pa kako, dozvolite, nisam, evo samo nekad završi, gospodin Jelušić, da ću vam priliku. Ja znam da vas to pogađa. Gospodin Nino Jakovčić je bio u nadzornom odboru jedne od tvrtki Končara, koji je htio postati strateški partner. Sigurno da je bio s njim u dogovoru i sigurno na koncu konca u Istri se to zna da je Nino Jaković i određeni krugovi tamo da su htjeli da se izmjesti brodogradnja, da se tamo dogodi neki drugi biznis, nekretninski hoteli i tako dalje. Prema tome, nemojmo bježati od toga i tu je problem. Ali ne tražimo tu sada, nemojmo sad ići u tome, ajmo gledati kako izaći iz ove cijele situacije. Dakle, prodovedeni smo u situaciju da dobrog rješenja nema, svako rješenje je lošije nego da se. Dakle, pratilo što se događa u Uljaniku, pratilo što se događa sa jamstvima, da se reagiralo prije godinu i pol dana, dvije kada je. A što bi se reklo, to je prolivenom mlijeko. Ponavljam, dakle, 2017. godine završila je sa milijardu i 600 milijuna gubitka. A sad je 2019. Što je vlada, imala je te podatke, trebala vidjeti kako se troši, što je poduzela ove zadnje dvije godine, to je problem. Sada je sve kasno i sad sve što napravljeno će biti puno bolnije, puno lošije, jer ne se napravljeno što prije dvije godine kada je vlada trebala reagirati. Gospodine Čačiću, vi ste tražili riječ. Gledajte, da budemo potpuno jasni. Ne? Točno je što govori Demetlika, da u svim institucijama, u svim mogućim nadzornim odborama i upravama na koje ima utjecaj država postavlja svoje ljude, HDZ je vlast, on postavlja svoje ljude. Ne? To je istina, ne? Ali to nema nikakve veze s Uljanikom. Ne? U Uljaniku je većina, uvjerljiva, 75% ne? Su radnici i uprava. Drugim riječima, ljudi koji sa ogromnom većinom glasaju za IDS u Istri. Dakle, tvrditi da IDS tu nema utjecaja, ne, je jednostavno iluzorno, jer država ga, nažalost, nije realizirala. Trebala je realizirati barem kroz onih 25% i to je propust. Ali zaista država ovdje ima krivnju nečinjenja, a nečinjenja. A što se tiče kombinacija IDS-a, prisustva ili neprisustva, stvari nisu tako komplicirane. Nino je bio u jednoj od firmi Končara ili više njih, a Končar je suvlasnik Uljanik brodogradnje, ne? Uljanik plovidbe, ne? A Uljanik plovidba,
je bila godinama i još uvijek je ključni partner i naručitelj Uljanik brodogradnje. I upravo to je bio razlog, ja sam to potpuno jasno rekao, ne, javno u jednoj emisiji nedavno, ne, da sam 2012. kad također nije bilo države nigdje, ni u tragovima, u Uljaniku, nije bilo ni IDS-a tada, jer je to vrijeme kad je upravo otišao gospodin Karlo Radulović koji je politiku držao izvan Uljanika, što je bilo jako dobro i tada je to bila dobra tvrtka. Rekao sam, gospodo Uljanikovci, ne možete biti istovremeno direktori u državnoj tvrtci i vlasnici u privatnoj koja posluje sa tom tvrtkom. Za to se ide u zatvor. Ja ne želim kao ministar i mi kao vlada odgovarati za tvrtku koju ne možemo kontrolirati, a pod navodnicima je u državnom vlasništvu. Dobro, idemo se vratiti. Izvolite na ovu... ili, izvolite, ne, to je tema, ne, izvolite ili privatizirati tvrtku, pa tada ćemo mi davati jamstvo kao i svakoj drugoj privatnoj tvrtci, ali ćemo pratiti onda kao država koja daje jamstva, ili ćemo mi kao država postaviti upravu. Oni su se odlučili za ovo drugo i tako je napravljeno. A pretpostavke su za to već napravljene 2010. Gospodine Boriću. Dakle, da završimo. Znači, pa evo, čuli smo sve, mislim da je svima jasno iz argumenata koje smo iznosili. IDS ne može bježati od svoje uloge u cijeloj toj priči, prebacivati ovoj vladi. Vlada je u toku 2018. godine pokazala jasno da želi da to brodogradilište nastavi dalje. Dala je jamstvo, na tom jamstvu su praktički živjela oba dva brodogradilišta do današnjih dana. I jednostavno danas su dani nekakvih odluka na Trgovačkom sudu, sutra, ne znam, na drugom Trgovačkom sudu. Danas je vlada, premijer će izgovoriti ono što treba reći na temu brodogradilišta i evo, nadamo se da ćemo na osnovu svega onoga što smo do sada čuli, na osnovu svih iskustava koje smo imali do sada, vodeći brigu o javnim financijama, o svim onim drugim segmentima koji su nam važni kao vladi, da možemo normalno funkcionirati kao društvo, da ćemo donijeti najbolju odluku u interesu najprije onih ljudi koji su tamo zaposleni, a ovo sve ostalo što se događa neka rade pravosudna tijela i neka oni donose pravorijek u svakom segmentu, po svakom pitanju. Gospodine Jelušiću. Problem je zaista narastao do razmjera do kojih nije trebao narasti, zahvaljujući prije svega, dakle, nesposobnoj, a vidit ćemo da li i kriminalnoj upravi, o tom će se vidjeti u narednim mjesecima. Meni je žao samo jedino što je, dakle, tajming nije ni malo dobar, dakle, očito da se išlo sa tom akcijom kad vlada treba donijeti odluku kako bi na neki način sav problem se prebacio na upravu, ali ne može ni vlada, i uprava je kriva, da se razumijemo, iako su i neka kazneno odgovaraju ako su počeli bilo što protuzakonito. Što se tiče vlada ne može povjeći od svoje odgovornosti, jer, nažalost, na vrijeme, dakle, nije poduzela korake, pustila je da se problem kotrlja i usložnjava i ne rješava, jer, dakle, zaboravimo, dakle, da je prije 2-3 mjeseca igralo sa Skončarom, priča je propala, prema tome sve što je radila je loše, nije na vrijeme i kasnila. Ja se nadam da će i građani to prepoznati pa kazniti i vlada. Evo još samo gospodine Demetlika. Evo, danas u 11 sati najvjerojatnije da ćemo znati da li je ova vlada odlučna i da li će donijeti neku odluku ili će to prepustiti jednostavno da se donese na Trgovačkom sudu danas u Rijeci, sutra u Pazinu, ili će se ova agonija svih ovih radnika i dalje produžiti i prolongirati i ta neizvjesnost. Ono što mi tražimo i od ovog procesa koji je krenuo, da jednostavno sve dođe na vidjelo i da se preispitaju ne samo od uprava, nego i nadležnih u ministarstvima i tijelima koji su bili zaduženi za nadzor. Moramo završiti. Hvala vam svima na sudjelovanju u emisiji. Hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji, na pozornosti. Ja sam Marija Gerbec-Njavro i želim vam ugodan nastavak dana.